Čengić iz Foče, neka se pripremi gospodin Alija Šačić, Kalinovik. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu alaikum. Kad sam nazvao selam, znači za mir sam. Ali za jedan pošten mir. Nikako za mir u kome nemamo pravo na život i pravo na prostor. Mislim, ako se traži od ovog skupa da donosi jednu sudbonosnu odluku, da mi nismo dovoljno informisani. Ministarstvo inostranih poslova, koliko se ja razumim politiku, trebalo je da nam kaže šta to narod, odnosno Evropa i svijet od nas hoće. Ili šta hoće od ove naše Bosne. Koliko sam ja informisan, ili bar koliko osjećam, ovaj prostor nije predviđen za nas. Ovaj prostor je predviđen za katoličanstvo. Prema tome, nama je ostalo jedino smrt. A da gledamo istini u oči, znači ostalo nam je da biramo kako ćemo umrijeti. Da li junački ili kukavički. To je naše pravo. Vjerujte, ako izaberemo smrt i to junačku, sigurno je da će neko preživiti. Ako izaberemo ovo drugo, svakako se vidi da se nabijamo u geta. Što je to i cilj evropske politike i kršćanstva, a to nam ovdje nije ni kazato, ni predstavljeno, niti naša služba vanjskih poslova nije htjela, možda on nije mislila da je ovaj skup za takve podatke potrebno ovdje obrazlagati. Mi nismo tražili rat, nismo ga mi počeli, a vjerovatno, a i sigurno, nije samo da je vjerovatno. Mi nećemo donijeti odluku, hoće li se rat ovdje završiti ili neće. Rat zbog čega je počeo, ja mislim da nije niko ništa ostvario. Prema tome, znači, rat se nastavlja, pitanje je ponovo mi, koji smo pružili snažan otpor, iako Bog da, i mi ćemo i preživiti. Sad je pitanje kako nas razbiti, kako nas podijeliti i kako nas dovesti u konfrontaciju sami između nas. Mislim, mnogim diskusijama ovdje sam prisustvovao i slušao da to ljudi prihvataju, a nemaju pravo na to, neka znaju, jer ovdje ovi ni počeli rat nisu mnogi. Prema tome ne mogu o ratu autoritativno ni govoriti. Pita se kako dalje. Mi ništa drugo nismo ni radili puno, nego branili se onako od kako je ko našlo za shodno, znači neorganizovano. To je jedno, a na međunarodnom planu tražili smo spas od onih koji nas žele uništiti. Pomeni. Mi imamo odnosno Zapad kako želi nas uništiti islam i konfrontirati nas i pravoslavlje, mi bi trebali pokušati da vidimo, da nađemo možda, da animiramo islamski svijet, da se s Rusijom nađe neko rješenje, jer ovo slijedi, odnosno najvjerovatnije čeka i Rusiju. Prema tome, zajednički je neprijatelj i nas muslimana i pravoslavlja je katoličanstvo. To je na djelu, to se vidi. I mislim, bez borbe svoje prostore sačuvat nećemo, bez borbe svoje živote sačuvat nećemo, a na političkom planu, odnosno na diplomatskom planu, mislim da smo najmanje učinili. Hvala.